Tvrđava Brod, udruga za suvremenu umjetnost. Nova je to udruga u gradu, no njezini osnivači i članovi nikako nisu novi u svijetu kulture. Nositelj projekta je multimedijalni autor Ivan Šeremet, koji već više od 30 ljeća visoko kotira u svijetu suvremene hrvatske umjetnosti. Ovoga puta okupio je 10 autora s brodskog područja. Cilj im je, kažu, promocija suvremenih autora i projekata. Ako je prepoznata i diljem Hrvatske ta ideja, to, pa ja se nadam da će konačno to bolje zaživjeti i u lokalnom kontekstu. Ovoga vikenda i službeno je otvoren prostor u kojem će udruga Tvrđava Brod djelovati. Biće to nekadašnja galerija Balen koju su vlasnici ustupili novoosnovanoj udruzi. Ona od sada nosi naziv Galerija Rub. Ta kustoska priča će zaživjeti isključivo nakon dobre volje gospođe Mirjane i Marijana Balena, vlasnika, ljubitelja umjetnosti i, ja bih rekao, istinskih prijatelja koji su nam to ustupili bez naknade, tako da to, ja to gledam i kao povjerenje koje iziskuje odgovornost. A odgovornost leži u imenima koje je Šeremet okupio. Svi će zajedno dati doprinos promociji umjetnosti u Slavonskom Brodu. Možemo reći da je Ivan Šeremet zapravo uvijek bio naš neki ambasador suvremene umjetnosti. Dovodio je u Brod mnoga lica za koja i dan danas je zapravo čudesno da ih je doveo. Ponekad nije nailazio na razumijevanje, ali oko njega je zapravo uvijek bila ta jedna pozitivna i dobra energija za umjetnost, mislim, pravi smjer. Slavonski Brod je urbani centar, a to zahtjeva i urbane aktivnosti, dakle, suvremena umjetnost. Dakle, umjetnost nije nešto što se događalo samo prije 100 godina, ono se i dalje nastavlja. Pa ja bih, recimo, samo na kraju napravio jednu paralelu. To, recimo, ljudi svi prate sport, nogomet i svi znaju za Pelea i za Maradonu. Ali nije nogomet stao sa Peleom i Maradonom, tako ni umjetnost nije stala sa Van Gogom, Cezanom, Vladimirom Becićem, nego postoje dalje ljudi koji se bave time. I željeli bi nekako građanima Broda ukazati da se i dalje umjetnost vrti. U Galeriji Rub vrtit će se oko recentnih imena hrvatske suvremene scene. U najavi su već neka gostovanja. Imamo odlične studente Osječke akademije, onda imamo jednog od najboljih mladih umjetnika, Predrag Pavić, onda moj prijatelj Ante Rašić, njihov profesor, jel? I Tomislav Brajnović, isto u Rijeci je profesor na akademiji. Svojim dolaskom brojni su ljubitelji kulture došli podržati novi projekt i novi urbani centar u Slavonskom Brodu. Znamo svi da Šeremet ima svoje tajne pjesme koje je pisao kao tinejdžer, pa čak i objavio, tako da te njegove vrlo rane pjesme su jedna vrlo gusta i kompaktna zaliha i ništa nije neobično da je on napravio to što je napravio, da je iz tog materijala prešao u nešto gdje se osjećao bolje, a imao je čime. Kad znaš, kad imaš jezik, kad imaš čime govoriti, onda pređeš u ovo ovako sjajno, veliko, umjetničko, multimedijalno. Otvaranje za javnost Galerije Rub prošlo je u znaku podsjećanja na najznačajnije kustoske projekte Ivana Šeremeta, pa je slavonsko-brodska publika, zahvaljujući njemu posljednjih 20 godina, imala priliku zaviriti u svijet recentne hrvatske konceptualne umjetnosti i vidjeti radove autora poput Dalibora Martinisa, Vlade Marteka, Vlaste Delimar, Kate Mijatović i Ivana Kožarića.